Pustite i nestanite, vaše sahate iz vremena našeg odvojite i idite. I uzmite od morskog pavetnila i pjeska sjećanja koliko god možete. Uzmite i slike koje želite da spoznate, da nikada spoznati nećete kako kamen zemlje naše sastava tavane nebeske. Vi što hitate kroz riječi prolazne, od vas sablja je, od nas krpca naša. Od vas čelik i vatra, od nas mesto naše. Od vas još jedan tenk, od nas kamenje. Od vas bojni otrovi, od nas kiša. A nad vama i nad nama nebesa i zrak. Pa uzmite nam danak u krvi i idite. Idite potom na veselja i plešite. Na nama je da zalijevamo cvijeće šehida. Na nama je da živimo kako želimo. Vi što hitate kroz riječi prolazne, poput gorke prašine, idite gdje god želite. Ali među nama, poput letećih insekata, ne prolazite više. Pustite nas. Toliko toga na našoj zemlji uraditi treba. Imamo i žita oko kojeg se brinemo i rosnoga naših tijela napajamo. Imamo i onoga što vam se nikako ne sviđa, kamena i ponosa. Podnesite prošlost ako baš želite u antikvarnice i vratite kosti pupavcu ako baš želite i to na platnu glinenome. Imamo i onoga što vam se nikako ne sviđa, budućnosti i dosta posla nezavršena. Vi što hitate kroz riječi prolazne, nagomilajte opsjene svoje na osamljenom pustopolju i idite. Vratite kazalku vremena zakonu zlatnoga teleta ili vremenu pušćanih melodija. Imamo i onoga što vam se nikako ne sviđa, stoga nestanite. Imamo i onoga što i vama nedostaje, domovinu u krvi i narod krvavi. Domovinu kojoj i zaboravi pamćenje odgovara. Vi koji hitate kroz riječi prolazne, došlo je vrijeme da odete i živite gdje god želite, samo ovdje ne. Došlo je vrijeme da odete i umrete gdje god želite, samo ovdje ne. Jer mi imamo dosta posla nezavršena. Ovdje je prošlost naša i prvi glas života našeg. Ovdje je naše sadašnjost, danas i sutra. Ovdje je naš i dunjaluk i ahiret. Stoga nestanite iz naše zemlje, sa kopna naše, sa naših mora, sa naših žitnih polja, sa naših soli i sa naših rana. Sa svega naše napustite uspomene i sjećanja, vi što hitate kroz riječi prolaze.